Zovem se Mirza Bajramović i kao 29-godišnjak pripadam kategoriji mladih, onih ljudi koje niko ne pita za mišljenje. Nisu prepoznati kao partner vlastima. Najvažniji strateški dokument za mlade, strategija prema mladima koja bi se morala temeljiti na anketama i istraživanjima o problemima i potrebama mladih i sadržavati konkretna rješenja za te probleme kao i definirane potrebne korake za implementaciju rješenja na državnom nivou još uvijek ne postoji. Isti je problem i sa zakonom o mladima. Zar problemi mladih ove države nisu isti? Mlade moramo vidjeti kao ravnopravne sagovornike u rješavanju svih političkih, ekonomskih i drugih problema, a posebno onih koji direktno pogađaju populaciju mladih. U našoj stranci postoje mladi ljudi koji će lobirati za izradu državne strategije prema mladima, zakon i programske pristupe od kojih će mladi zaista i imati korist. A ja vjerujem da u Bosni i Hercegovini ima dovoljno mladih i pametnih koji će ostati i sve nas zajedno ujediniti. Mladi ljudi najbolje poznaju svoje probleme i potrebe, a glasom za našu stranku mi ćemo vam i vratiti povjerenje u politiku. Zajedno i tačka. Zajedno i tačka.